Na skupu se pojavio ministar znanja i pameti Dragan Primorac, inače fan Red Carpeta, valjda zabrinut za glasove i donacije stranci. Jer koliko god daleko živjeli, jasno je našim gastarbajterima da nešto smrdi u državi Hrvatskoj, a tko je odgovoran, zna se. A što se tiče ministrovog resora, baš su u zadnje vrijeme novine opisale neznanje studenata u zemlji znanja. Tako je nekoliko njih smjestilo Stradun u Split, a mnogi nisu znali tko je predsjednik SAD-a. O pismenosti da ni ne govorimo. No ministar ne vjeruje. Gledajte, ja vam vjerujem samo znanstvenim podacima, ne mogu vjerovati novinskim člancima i uvijek vam se dogodi ponekad kad čitate novine da vam bilo Hrvatske, koliko je crnila u te novine. Trebalo bi osnovati ministarstvo guranja glave u pijesak i trebalo bi biti poveće da svi stanu. No ministar nam je dobio veliko priznanje i postao profesor na Američkom fakultetu. Sam se poput Davorke pohvalio s pozornice. Doduše predavat će 3 puta na godinu, a studenti će dolaziti k njemu. Odreći će se honorara za sad. I to iako mu je Sabor smanjio plaću za 10% zbog krize. Nema te stvari koju ja za dobrobit Hrvatske ne bi učinio, a plaća je najmanja, uistinu. A evo što nam je još ministar izjavio, valjda na hrvatskim cestama. Ako imate 20-30 tisuća eura ušteđenih, nemojte ih uložiti u skupe automobile vašoj djeci. Činite ono što čine mudri narodi, uložite u obrazovanje vaše djece. Mišljenja smo da onome koji radije svome 18-godišnjaku kupi Porsche umjesto da ga pošalje na faks, treba lobotomija, a ne proglas. Visoko obrazovanih danas, tvrdi Primorac, ima 18, a ne 7% kako većina misli. A radi se i na projektu povratka mozgova. 120 doktora znanosti u posljednje 4 godine se vratilo iz Amerike, Kanade, Australije i Njemačke i živi i radi u Hrvatskoj. Ajde da i mi čujemo nešto lijepo.